Zoran Došelj mijenja vozila, ali ne i vrstu goriva. Plin koristi već godinama jer je jeftiniji i od benzina i dizela. Iako se i njegova cijena uvećava, trenutno je za oko marku jeftiniji od benzina. Pa uvijek ta razlika ima između plina i goriva. Normalno da se isplati vrat plina. A tako je uvijek radio, bio je 60 finiga plina. A sad je marka i pol. Predsjednik grupacije za promet naftom i naftnim derivatima Privredne komore Republike Srpske Dragan Trišić izjavio je novinarima da je cijena autogasa prije energetske krize bila čak 3 puta manja nego sada. Nažalost, ne vidim da će se ova globalna kriza uskoro stišati. Nema skorog povratka na staro. Period koji je pred nama nije nimalo obećavajući. Cijene plina na benzinskim pumpama u Republici Srpskoj će biti na ovom nivou narednih 5 do 8 dana. U servisima ističu da nije obećavajuća ni trenutna potražnja za ugradnjom plina u vozila. Sve se svelo, kako kažu, samo na održavanje već ugrađenih dijelova. Po ovoj cijeni plina ugradnja je smanjena pa za jednu možda 60%. Što se tiče ugradnje plina u nova auta i nove ugradnje. Ovo ostalo, jedino ostalo održavanje auta koja imaju već ugrađen plin. Majstori kažu da su uvećane i cijene pojedinih dijelova i opreme za ugradnju plina, ali da oni još nisu promijenili cijene svojih usluga. Ugradnja plina košta od 700 do 900 maraka, dok je cijena atesta 175 maraka.